Dobar vam dan, poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobrodošli u ZIP. Predsjednik vlade Andrej Plenković i gradonačelnik Milan Bandić potpisali su ugovor o dodjeli sredstava za remetinečki rotor. Gradu Zagrebu dodijeljen je 321 milijun kuna bespovratnih sredstava, s tim da 85% tog iznosa, odnosno 273 milijuna kuna, dolazi iz Europskog fonda za regionalni razvoj, dok će ostatak doći iz državnog proračuna. Može se i u daljnju rekonstrukciju remetinečkog rotora. Grad Zagreb za to na raspolaganju ima 321 milijun kuna. Kad se složna braća slože, i olovo plivati može. Zajedno u rekonstrukciju remetinečkog rotora 85%, točnije 237 milijuna kuna, financira se iz europskih fondova, a ostatak iz gradske blagajne i državnog proračuna. To je potrebno da svi skupa osvijestimo dodanu vrijednost koju razvoju grada, glavnoga grada Republike Hrvatske, donosi članstvo u Europskoj uniji, odlična, kvalitetna, tijesna suradnja između vlade i grada. I tako treba biti i danas, a uvjeren sam da će biti u budućnosti. Na ovome se radi zadnjih 10 godina. Ovo je točka na i projekta kojega sanjamo 10 godina. 10 godina mukotrpnog grada. Rekonstrukcija je već na 40%, a promet funkcionira normalno bez velikih gužvi, ističe voditelj projekta. Privremene prometnice smo napravili, mislim, dosta sredstava smo u njih uložili i napravili smo ih stvarno kvalitetno da mogu podnijeti taj teret od 70.000 vozila dnevno. Jedino ne idu šleperi, ne idu autobusi, recimo taj promet smo maknuli iz toga. A drugo ide, ZET-ovi autobusi normalno funkcioniraju. Rotor bi trebao biti gotov početkom sljedeće godine, baš u vrijeme kada će Hrvatska presjedati Europskom unijom. S današnjim je danom na snagu stupio zakon o zaštiti od svjetlosnog onečišćenja. Što je to svjetlosno onečišćenje, kome i čemu ono šteti, zašto je ovaj zakon važan i što on znači kako za državu i jedinice lokalne samouprave, tako i za sve nas. Reći će nam naš današnji gost, gospodin Slaven Dobrović, saborski zastupnik Mosta i bivši ministar zaštite okoliša. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Dakle, da prvo razjasnimo što je to uopće svjetlosno onečišćenje i zašto je zapravo štetno. Pa svjetlosno onečišćenje ili možda bolje rečeno i zagađenje spada u zagađenje putem energije. Poznamo je buku također, poznamo je i druga zračenja. Dakle, ovdje se radi o vidljivom dijelu zračenja. Od čega, gdje je to nastalo? Naime, čovjek je urbanizirao mnoga područja i ta područja koja danas zahvaćaju cijele dijelove kontinenta, dakle megapolise u kojima živi deseci milijuna ljude, oni funkcioniraju tako da je nestao ciklus dana i noći. Znamo da u prirodi sve funkcionira kroz cikluse, pa je tako dan i noć, dakle svjetlo, tama, jedan prirodni ciklus koji je potreban okolišu i to izostaje u urbaniziranim područjima i naravno da to šteti mnogim vrstama, dakle biljnim, životinskim i zbog toga postoji problem, odnosno želja da se izbjegne nepotrebno onečišćenje, sada govorimo o svjetlu. Međutim, ovo je vezano i u zaštitu okoliša posebno putem uštede energije, zato što se za rasvjetu troši jako puno energije i rasipanje energije, dakle racionalnost je danas nužna i zbog toga se ide za tim da se izbjegava sve ono što je nepotrebno. Kada govorimo o zakonu, što on zapravo točno donosi, odnosno što mijenja i na koga se to odnosi? Pa dakle, on uopće uvodi jednu sustavnu brigu o tom problemu. Do sada su projektanti projektirali javnu rasvjetu onako kako se to otprilike čini, po nekakvim standardima, pazeći na to da osvjetljenje bude dovoljno. I tako su se sustavi podizali i oni danas izgledaju kako izgledaju. Postoje i reklamni sustavi, postoje i osvjetljivanje raznih objekata. Sve se to čini iz uvijek partikularnih stajališta gdje se promatra taj pojedinačni objekt, a sada se treba voditi sustavno o tome briga. I kažem, vi ste lijepo rekli da je zakon stupio na snagu, to znači da počinju teći neki rokovi. Dakle, ministarstvo mora donijeti jedan pravilnik, gradovi i općine dakle, moraju donesti planove rasvjete, moraju donesti planove izgradnje, odnosno rekonstrukcije sustava javne rasvjete,
podastriti ih onda ministarstvu, pa ćemo vidjeti kako će to izgledati. Dakle, cilj je smanjiti nepotrebno osvjetljenje, dakle ono koje šteti okolišu i ono koje nepotrebno rasipa energiju. Kada govorimo o pojedinačnim gradovima, u Zagrebu su brojne ulične svjetiljke zamijenjene onima koje ne svjetluju nebo, možemo to tako reći, no puno ih još treba zamijeniti. Odakle zapravo novac? Može li Zagreb to uspjeti kad nismo zapravo riješili niti otpad baš kako bismo trebali? Pa dobro, za to postoje, naravno, svaki grad pa i Zagreb će napraviti svoj plan. Sasvim sigurno postoje sredstva iz Europske unije, dakle to su razni kohezijski, imamo operativni program konkurentnosti kohezija koji je najizdašniji i koji sada njegovo razdoblje 2020. odnosno 2023. Se prekida. Ja ne znam da li je osigurano i šta se troši iz tog programa. Međutim, novaca ima. Važno je samo sustavnost. Spomenuli ste otpad. Valjda neće biti sa rasvjetom kao i sa otpadom, jer tu stvari definitivno nisu u redu. Naime, otpad je inače bitno potentni kao resor, kao djelatnost komunalna za povećanje stupnja održivosti društva, odnosno boljeg iskorištenja resursa, smanjene potrošnje energenata i tako dalje. Vratit ćemo se još na zakon, ali kad ste već spomenuli otpad, ima li kakvih pomaka u gradu Zagrebu? Što vam se čini? Pa, pojavljuju se posude za papir, međutim, po meni nedostaje hitna izgradnja ekološke infrastrukture. Naime, očito se ide na jedan jedinstveni mega objekt, centar, u Resniku u kojem će se staviti svi ti objekti. To nije dobro. Smatram da bi se hitno mogle uspostaviti sortirnice koje bi riješile problem ove plastike, jer odvojeno prikupljati plastiku pa i papir bez sortiranja je posve uzaludan posao. Naime, iz toga se ona izvlači vrlo mala korist, a nalažu se i dodaju se novi troškovi. Međutim, i na državnoj razini nije baš stvar kako treba. Neshvatljivo je da je, evo, danas je 2019. Tako reći, sad će biti 2 mjeseca kako je ministar sadašnji u mandatu, a nemamo niti jedan javni poziv za financiranje važne ekološke infrastrukture gospodarenja otpadom. Dakle, nema sortirnica, kompostišta, centar za ponovnu uporabu, nego vidimo da se ministar bavi odlukom o gašenju određenih odlagališta, kao da će se time smanjiti odlaganje. Dakle, zatvarati pojedina odlagališta u državi, a ne osigurati im alternativu zdravu, a zdrava alternativa je sustav odvojenog prikupljanja i sortiranje, to jest vraćanje otpada putem tog sustava nazad u gospodarski sustav kao sirovina ili biorazgradivi otpad, kompostiranje, ne znam, anaerobna digestija, dakle iskorištenje, vraćanje kao kompost ili digestat. Dakle, to je prava alternativa odlaganju, prema tome umjetno stvari regulira tako da zatvarate pojedina odlagališta i tjerate te jedinice lokalne samouprave da u stvari samo malo dalje voze i da ih to više košta, to je, ja mislim, sasvim krivi put. Kada govorimo o Zagrebu, do kud smo zapravo došli? Krenuli ste i pričati o Zagrebu pa ste proširili priču na nacionalno, ali u posljednjih nekoliko godina koliko smo se pomaknuli nekako s mrtve točke? Pa ja mislim da je najvažniji korak su posude za papir, međutim, to nije dovoljno. Mislim da bi se puno veći odjek mogao napraviti da se taj sustav uvodi na jedan sistematičan način. To znači posude ili vrećice ili što god bilo za odvojeno prikupljanje, transportni sustav i sustav u kojem se to rekuperira, dakle neki reciklažni centri, sortirnice, kompostišta. Dakle, to je važno za okružiti, a to mi nemamo. Dakle, ovdje se čeka i gradi megacentar u kojem će se onda obrađivati i odvojeno prikupljeni otpad i pomiješani ostatak tvari, što u stvari ide za tim da će se preslabo uspostavljati i graditi sustav odvojenog prikupljanja, jer jedino taj može osigurati da se odvojeno prikupljene tvari mogu vratiti kao sirovine. Jer sirovina iz
iz mehaničko-biološke obrade otpada pomiješanog je bitno lošije kvalitete i najčešće to mora završiti isključivo kao gorivo iz otpada. To je rješenje za otpad niže vrijednosti. Do 2021. pak ukidamo pomicanje sata. Kako komentirate tu odluku i što je za Hrvatsku bolje? Već se govori što će Slovenci, što ćemo mi, ljetno ili zimsko? Pomicanje sata je također vezano uz energetiku. Dakle, davno je uvedeno to s namjerom da se smanji utrošak energije, jer da se ovaj dnevni režim rada, dakle funkcioniranja, pomakne u doba svjetla. Prema tome manje svjetla, manje energenata, manje grijanja. To je bila glavna motivacija i studije koje su napravljene poslije su ustanovile da u stvari tog energetskog efekta ima vrlo malo, odnosno da on izrazito ovisi o geografskom području. I gledajući sad cijelu zemlju, dakle cijeli svijet, onda to baš i nema posebnog efekta, odnosno to nije neki jaki argument za, s obzirom da treba pogledati argumente protiv. A protiv postoje problemi sa, ne znam, prekidanjem ritma, dakle ustaljeni ritam, nije samo u pitanju čovjek, nego i životinje na farmama, ne znam, razne druge oblasti gdje se dešava nagli pomak koji izaziva određeni stres, koji izaziva određeni napor i troškove. Ja sam još negdje uspio vidjeti da je jedna od koristi, dakle, pomicanja vremena što ljudi više borave vani. To je jedna prednost. Međutim, danas, evo, govorili smo o ovom svjetlosnom zagađenju, gradovi žive praktički i danju i noću, ljudi su aktivni svako doba dana. Dakle, to je to urbanizirano područje gdje praktički se gubi jasna razlika između dnevnog i noćnog režima. Prema tome, taj argument također nestaje. Eto, vidjet ćemo kako će to izgledati. U svakom slučaju, hvala vam lijepa na današnjem gostovanju u ZIP-u. Hvala vama. Da se trud, zalaganje i rad itekako isplate dokazuju i gradske stipendije za izvrsnost koje grad Zagreb svake godine dodjeljuje učenicima, studentima i doktorandima koji tijekom svog školovanja postižu najbolje rezultate. Ni ova godina nije iznimka, pa su najbolji od najboljih dobili gotovo 200 stipendija kojim nisu samo veliko priznanje, već i prijeko potrebna financijska potpora. Petra Skoko, Nina Randić. Rad i trud isplatili su se, jer dobiti stipendiju za izvrsnost nije mala stvar. Pa iznimno mi je čast dobiti ovu nagradu, prvenstveno zato što se isplati svaki trud, svi sati učenja i mislim da je ovo iznimna čast za sve nas studente i učenike i doktorante koji su dobili ovu nagradu. Osim Andreje, zadovoljstvo nije mogla skriti ni Petra, kojoj će na doktorskom studiju ova stipendija uvelike pomoći, s obzirom da sve financira uglavnom iz vlastitog džepa, a troškovi nisu mali. Onda će to svakako pomoći i ovaj našim školarinama, ali sukladno tome mi sudjelujemo i na cijelom nizu različitih znanstvenih konferencija, pa će nam svakako stipendija iz te strane pomoći da sudjelujemo i lakše zapravo platimo te troškove. 191 stipendija, koliko ih je podijeljeno učenicima, studentima i doktorantima, velika su pomoć ne samo njima, već i njihovim obiteljima. A grad Zagreb se iznosom stipendija svrstava na prvo mjesto u državi, istaknuo je gradonačelnik. Nešto manje od 4000 kuna za studente i nešto manje od 5000 kuna za doktorante. To je najveći iznos stipendija koje je Hrvatska dodjeljuje, odnosno grad Zagreb, svojim učenicima i studentima. Financiramo i ulažemo u budućnost, ulažemo u znanje, kao što smo prije 12 godina ulagali besplatne udžbenike za osnovne i srednje škole. Ovdje demonstriramo i onu izvrsnost, oni koji su najbolji. Dobitnici su se zahvalili predstavnicima grada, jer su, kažu, prepoznali njihove potrebe, te im tako olakšali daljnje školovanje. Na jučerašnjem prosvjedu akademske zajednice protiv dodjele počasnog doktorata Milanu Bandiću okupilo se više od 1000 ljudi. Profesori, bivši i sadašnji studenti te ostali članovi akademske zajednice, ali i brojni oporbeni političari poručili su da se srame sveučilišta te da su ovo najgori senat i rektorat u njihovoj povijesti. Zato su se i okupili da poruče da im je dosta lošeg upravljanja sveučilištem, ali i da poruče da ne postoji niti jedan dobar razlog zašto bi počasni doktorat završio u rukama Milana Bandića.
Ovo je svojevrsni prosvjed protiv i gradonačelnika Bandića, a i rektora Borasa i njihovog načina upravljanja i gradom, odnosno i trenutnim sveučilištem. Netko tko zaslužuje počasni doktorat treba biti osoba koja je akademski istaknuta, kulturno djeluje i tako dalje, a Milan Bandić, bojim se da ne bi prošao niti test inteligencija, kamoli sve ostale kriterije koje su potrebni. Prosvjed su došli podržati i brojni političari. Počasni doktorat Milanu Bandiću je nešto što se učilište nije trebalo napraviti, nije ispunjen niti jedan kriterij. Dosta je bilo zaista kuda ova zemlja ide. Diplomirao sam ovdje na sveučilištu u Zagrebu i isto me sram zbog ovog poteza sveučilišta kojim se želi staviti jedan pozlata na sve muljaže Bandića u ovom gradu. Organizator prosvjeda ujedno je i član stranke Start, pa su neki komentirali kako je ovaj skup bio politički motiviran. On tvrdi drugačije. 90% građana u svim anketama apsolutno je protiv dodjele počasnog doktorata Milanu Bandiću, tako da mislim da je bespredmetno uopće spominjati politiku u cijeloj ovoj priči. Ovdje niti ja, a niti drugi članovi političke stranke Start nisu tu iz nekakvih političkih ciljeva. Ovo je prije svega jedan građanski bunt. Vidjet ćete da su tu predstavnici i drugih političkih opcija. Gradonačelnik tvrdi to je politički skup, ali čisto iz ljubavi. Oni mene ubiti vole samo. To ne znaju izraz na drugi način. Oni su zaljubljeni u mene. To je ljubav posebna. Ukoliko prosvjed ne urodi plodom i Milan Bandić dobije počasni doktorat, teško je zaočekivati da će to zaustaviti prosvjednike, jer ako je vjerovati sadržaju poruka koje su studenti ostavili za rektora Borasa, razloga za bunu ima i previše. Prošle godine Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost u samo nekoliko sati podijelio 12 milijuna kuna subvencija za kupnju električnih vozila. Ove su godine odlučili dati 5 milijuna više. Natječaj za subvencioniranje kupnje električnih automobila, skutera i bicikala počet će 3. travnja u točno 9 sati, a mi smo naše sugrađane upitali što misle o novoj mjeri. Pa to i nije neka potpora kad automobil koliko? 300-400 tisuća kuna je. Tako da i nije nešto. Trebate imati ostatak od 200-300 tisuća kuna, tako da ne mislim da je to sad neka ekstra mjera. Jeste li ikad razmišljali o kupnji električnih vozila? Jesam, da. I? Pa sve super, ali kažem, auto su preskupi električni, a trebalo bi proći jedno 10-15 godina da bi se meni to isplatilo zapravo, a to je... Tak, nije baš nešto ono bajno. Sada slijedi jedna mjera od 3. travnja kojom ćete moći zapravo dobiti i subvenciju na nabavku električnog vozila, primjerice za osobni automobili do 80 tisuća kuna. Kako vam se to čini? To je okej. Nije loše. Pa da, bilo bi puno bolje za okoliš što se toga tiče, ali ovoga da, ne znam. Takva jedna mjera, mislite li da ima smisla? Mislite li da mladi uopće imaju početni kapital da mogu to iskoristiti? Mislim da ne, iskreno mislim da ne. Mislim da je to dobar potez jer je budućnost u električnim automobilima. Što mislite da će mladi znati iskoristiti te poticajne mjere? Neće jer nemaju novaca. Super samo kad bi ljudi imali novce uopće za automobile, a kamoli za električne. Bez obzira na subvenciju, oni su preskupi da bi ljudi kupovali. Meni osobno ne znači ništa, međutim vjerovatno bi drugima značilo puno. Ne, niste razmišljali o nabavci bilo kakvog električnog vozila? Ne. Zašto? Pa zato što sredstva nisu takva da bi si mogao dozvoliti tako nešto. Šta mislite, hoće li mladi moći iskoristiti ovu mjeru na pravi način? Pa vjerojatno da, oni koji budu imali sredstava da. U nastavku pogledajte što smo vam još sve pripremili. Zagrebačka županija raspisala je javni poziv vrijedan 6 milijuna kuna za dodjelu potpora male vrijednosti u poljoprivredi, ruralnom razvoju i šumarstvu. Najviši ukupni godišnji iznos županijske potpore koju jedan korisnik može ostvariti po svim sektorima i mjerama iznosi 150 tisuća kuna. Potpore će se dodjeljivati za ulaganje u primarnu poljoprivrednu proizvodnju te modernizaciju poduzetnika u preradi i stavljanju na tržište poljoprivrednih prehrambenih proizvoda. Potpore se mogu dobiti za edukaciju i stručno osposobljavanje, razvoj proizvodnje i marketing te za legalizaciju zgrada za poljoprivrednu namjenu. Vatrogasna zajednica Zagrebačke županije u suradnji sa Županijskim upravnim odjelom za prosvjetu, kulturu i sport raspisala je natječaj za najbolji likovni rad učenika osnovnih škola iz područja vatrogastva.
Radovi se zaprimaju do 1. travnja. Cilj natječaja je podizanje svijesti o važnosti zaštite od požara te popularizacija vatrogastva među mladima. Pravo sudjelovanja na natječaju imaju svi učenici osnovnih škola s područja Zagrebačke županije. Mislav Oršić jedan je od najboljih igrača Dinama ove sezone. Nažalost, nije uspio pomoći Modrima da prođu jaku Benfiku, ali s optimizmom gleda prema nastavku natjecanja na dva fronta, u prvenstvu i Kupu Hrvatske. Mislav Oršić za neke je ugodno iznenađenje, a za one koji su ga poznavali i prije nego igrao u dalekoj Koreji te došao u Dinamo, samo potvrda da je oduvijek sjajan igrač. I svjestan sam bio toga kad sam dolazio ovdje iz Koreje, mnogo ljudi nije znalo ovoga, kakav je tamo nogomet i to nisu mene poznavali, tako da nadam se da sam se dokazao i moram nastaviti dalje pa ćemo vidjeti kako će rezultati biti u sljedećoj sezoni. A u ovoj sezoni, nakon ispadanja od Benfike, iz Europe Dinamo ganja duplu krunu. Sada kada imaju ogromnu prednost pred Rijekom u prvenstvu, možda će trener Bijelica malo miksati sastav i dati svima prigodu, iako je to i ranije radio. Trener će odlučiti ko će igrati te utakmice, ali imamo veliku prednost, ali to ne znači da imamo mjesta za opuštanje, moramo to maksimalno odraditi, svaku utakmicu shvatiti ozbiljno, da se ne dovedemo slučajno nekakve probleme, što ne vjerujem da će biti tako, mislim da ćemo nastaviti dobro dalje i pa ćemo vidjeti. Oršića bi ako nastavi ovako sjajno igrati mogli uskoro gledati i u hrvatskoj reprezentaciji, no o tom potom. Za sad čvrsto stoji na zemlji iako ga mnogi hvale, pa i bivši dinamovac Tomo Šokota. Ja ga dosta dobro poznajem, jako mi je drago da je on izrastao u takvog jednog igrača i tako reći i vođe te ekipe koji odlučuje utakmice. Kad čuješ tako neku pohvalu, sigurno ti je lijepo i to je neki onda motiv da nastaviš tako radi, znači da si na dobrom putu, tako da tako ću ja nastaviti pa ćemo vidjeti šta će biti dalje. A dalje je Inter iz Zaprešića u subotu na Trošnom Maksimiru. Početak utakmice je u 16:30. Gradonačelnik Milan Bandić u službeni je posjet primio delegaciju grada Mainza u kojoj su bili i studenti s tamošnjeg sveučilišta. Nastavak je to dugogodišnje suradnje između gradova Zagreba i Mainza na području obrazovanja koja između ostalog obuhvaća i razmjenu studenata. Prelazimo na vrijeme. Do kraja dana pretežno oblačno uz kraća sunčana razdoblja. Vjetar umjeren sjeveroistočni, a najviša temperatura zraka do 10 ili 11 celzijevih stupnjeva, tijekom večeri i noći hladnije. Pogledamo sada i kako će nam vrijeme biti u četvrtak.
U Zagrebu suho i djelomično sunčano, puhaće povremeno umjeren sjeveroistočni vjetar, jutro hladno uz temperaturu oko 1 i mogući mraz, a najviša dnevna oko 13 Celzijevih stupnjeva. Bio prognoza dobra. Bilo bi to sve u ovim vijestima. Iduće su na rasporedu 21 sat i 10 minuta, dok emisija Zoom Zagreb počinje u 9:30. Ostanite uz naš program. Hvala vam i doviđenja.